Mazda je napravila u Abu Dhabiju, imate u Kentucky u gradovi. Ljudi rade nove tehnologije na svim nivoima. Dakle, to je pitanje naše odluke, onda će se politička moć morati usmjeriti i ne zaboravite stvar, manipulatori postoje, još je neko vrijeme biti. Ali kao što se vidi, gdje se fazni prelaz? Zašto se fazni prelaz? Jer su toliko love pokraj, nijedan je uzadno. Nijedan. Ne pitanje. Da smo mi svi, i vi ovdje postali stvari do neke proletere. Jedna ogromna planetarna ova, manipulacija, ako ćete čuti malo više o tome, pozovite doktora Slavka Kulića, totalni ekspert. Kako je taj imperialistički globalizam ili globalistički imperializam napravio, mislim, da ne kažem šta, jedan velelo povu legaliziranje. Količina novaca u Washingtonu kad se tamo, svaki dan američka vlada upucava 3 milijarde dolara za Irak, 3 milijarde dolara za spas Wall Streeta. To je 6 milijardi dolara svaki dan. Da ih raspodijelite na američke pućane, što je legitimno, jer plaćaju porez, vi u Americi više siromane. Kad bolje pogledate, slična je situacija de facto, vrlo često, čak i u Hrvatskoj. Prema tome imamo problem preraspodjele, imamo problem centra moći, kao što ste ispravno rekli. I ako mislite se samo borimo na nastavu, nije istina. Borimo se kompletno umrežavanjem, kompletno našom svješću, a to je, budu mislim, večerašnje pravanje od prođe u 19.30. To ne mogu došli ovdje, ovdje malo više prezno. Grada Osijeka, na sjećanje, prvi boravak ovdje zajedno kod Izdajica.